Projekat putem javnih nabavki iz 2017. godine uspješno se realizuje u većem dijelu općine Lukavac. Mjesne zajednice koje su iznijele svoje probleme i aplicirale na javni poziv, radove privode kraju. Jedan od njih je i most u zaseoku Ilići u mjesnoj zajednici Brjesnica Donja. Riječ je o povratničkoj mjesnoj zajednici u kojoj je problema mnogo, ali most na rijeci Brjesnici je bio u kritičnom stanju te su mještani odlučili svojim radom, donacijama te uz pomoć općine Lukavac napraviti novi most. Vratio sam se ovdje s porodicom prije 4 godine. Ovaj most koji ste vi pomogli, zahvaljujući načelniku i vama, za mene mnogo znači jer nemam ja nikakvog rezervnog alternativnog prelaza sem ovoga. Znači u bilo kom slučaju ili da mi je majka bolesna ili neki član porodice, znači ja sam bio paralizovan. A ovakvim načinom i ovim putem se opet ponovo zahvaljujem, ja sam riješio taj jedan problem, tako da sad mogu bezbjedno da funkcionišem i to je to. A s kojim problemima se još suočavate ovdje? Pa, to su problemi te prirode, vjerovatno koji kod svakih drugih, put, infrastruktura, nezaposlenje i nemamo ga niko i tako, ne znam šta da kažem. Znači, nije to ništa novo kod mene što kod drugih nije i tako to. Projektom kroz javni poziv uz učešće građana u volonterskim akcijama za most u zaseoku Ilići općina obezbijedila drvenu građu i šine, odnosno neophodnu konstrukciju za mostove. A pored ovog mosta u Brjesnici Donjoj završen je još jedan most u zaseoku Tubići. Sredstva za most i putnu infrastrukturu obezbijeđena su od strane federalnog ministarstva. Jedan i drugi most, odnosno mjesnu zajednicu Brjesnica Donja i njenje mještane, jučer je posjetio načelnik općine Lukavac Edin Delić sa saradnicima. Pa evo ovaj drugi most koji završavamo ove godine u ovom povratničkim naseljima, dakle u rejonu Brjesnice. Vidite, meni je posebno drag ovaj most jer je on u okviru onog paketa volonterski aktivizam u mjesnim zajednicama. Ja se zahvaljujem povratnicima što su svesrdno prihvatili našu ponudu da učestvuju u ovom programu kroz podrške kroz građevinski materijal. Ja vidite, kad se slože malo budžet, malo vrijedne ruke mještana, malo donatora sa strane, evo most koji je ne znam već koliko bio u stanju da je se jedva prelazilo preko njega, vidite pored konstrukcije kako je to izgledalo, po čemu se vozila prelazila, mjesec će dobiti novi most koji će potpuno služiti svojoj svrsi. Pored rekonstrukcije mosta u Brjesnici Donjoj, po istom principu urađeno je nekoliko značajnih projekata na našoj općini. Izdvajamo adaptaciju i uređenje nekoliko osnovnih i područnih škola, kao što su područne škole u Kruševici i Hrvatima. Samo u okviru ovog turnusa koji smo ove godine proveli, mi smo zahvatili na svim polovinu mjesnih zajednica nekim od radova. A što se tiče ovih škola koje ste pomenuli, dakle dvije škole koje su baš bile, a da sad ne pričam o tom mjesečkom dijelu da su bile ruglo, nego su bile sa nemogućim uslovima za boravak djece tamo. Vi znate da ja jako puno vodim računa o potrebama djece i da mi mislim da je ogledalo politike odnos prema djeci u prvom redu. Dakle, prepoznali smo i ove dvije škole kao problem, ali se smo prepoznali i vrlo veliki aktivizam i samih ljudi u mjesnim zajednicama i roditelja. Tako da smo sastavili sve te, da kažemo, silnice energije i mi ćemo u toku ove godine imati, kao što ste rekli, dvije škole koje su bile ruglo, a postaće vrlo brzo ukras naselja. Osim ovih škola, još smo u nekim školama intervencali ove godine, evo po menču, nismo rekli ništa za Prokosoviće i da se ne hvatamo dalje. Dakle, to je naša obaveza, mi ćemo služiti građanima i djeci. Nadam se, evo, da će ova godina biti barem dvostruko bolja od ove prve, mislim da bi to bilo na neki način adekvatno. Sa ovim projektom, odnosno programom, kako je istakao načelnik Delić, nastavit će se i tokom ove godine kako bi se rješavali problemi u svim mjesnim zajednicama naše općine. Još jednom animiram mještane da se organizuju, da prepoznaju svoj zajednički problem u mjesnoj zajednici, da ga izmjeri šta je potrebno, kako je pomoć u smislu materijala neophodna, da se obrate općini kad se raspiše sad za narednu godinu javni natječaj sa zahtjevom za materijale ili ako su neki specifični materijali u pitanju da nam jave prije da bismo planirali nabavku tih materijala. Ove godine smo uglavnom nabavili za obnovu škola, prozore, stolariju, izolacijeni materijal, cijevi za kanalizaciju, evo konstrukcije za mostove. Dakle, jednostavno da nam sugerišu šta bi eventualno trebalo i onda mi kroz nabavku materijala to vrlo brzo realiziramo. Evo vidite, na
zadovoljstvo je mještana i nas. Prilikom jučerašnje posjete Brisnice Donjoj, u kojoj se privode dakle kraju radove na rekonstrukciji mosta u Ilićima i gdje je završen most u Tubićima, istaknuto je da mostovi koji prije svega spajaju ljude pružaju bolje uslove za život povratnika, ali bolji i kvalitetni prilaz vikend objektima. Također olakšavaju pristup lovištima, a ujedno se stvaraju preduslovi za razvoj brdskog i drugih vrsta turizma pored vodotoka, Brisnice i Fojnice.